U Podgorici je naš Ivan Pavković. Ivane, čuli smo, evo, pregovori su nastavljeni i večeras. Ima li izgleda za postizanje dogovora? Pa je Irena, krupan korak je napravljen već, dakle, sa usuglašavanjem ovog mandatarskog imena, s obzirom da je to bio najveći kamen spoticanja. Međutim, nesumnjivo se, dakle, iza ovih prozora koji se vide s moje lijeve strane, vode teški pregovori, s obzirom da su ostala još jako teška pitanja. Ima li tu maksimalističkih zahtjeva, primjerice, što će sad tražiti URA nakon što je odustala od premijerskog mjesta, ili, recimo, DF, koji je, dakle, najjača grupacija unutar te prve postizborne koalicije, a moguće, dakle, evo, ponovno uspostavljene u Crnoj Gori, nakon što su i one odustale od premijerske pozicije. Dakle, u DF-u su i ranije bili nezadovoljni svojom ulogom kada je vlada bila nestranačka, vlada eksperata. Tražili su da to bude politička vlada i da budu odnosi onakvi kakvi su, dakle, unutar te vladajuće većine gdje je DF, dakle, najjači. Tu su i demokrati, drugi pojačini unutar te koalicije koji su odustali i od premijerske i od pozicije predsjednika Skupštine, ali će sigurno imati dodatne zahtjeve vezano za raspodjelu mandata i sad sve to treba nekako pomiriti. Zadatak sigurno nije lak, nema ni puno vremena s obzirom da je predsjednik Milo Đukanović već za sutra zakazao početak konzultacija oko imena novog mandatara, trećeg mandatara, dakle, u ovom sazivu Skupštine. Dakle, sutra će razgovarati upravo sa predstavnicima DF-a, sa predstavnicima Demokrata i sa predstavnicima svojeg DPS-a. Što se tiče samog Lekića oko kojeg su se dogovorili, dakle, riječ o osobi koja ima bogatu i političku i diplomatsku i znanstvenu karijeru. Po mnogima, dakle, ta karijera imala je i određenih kontroverzi. Primjerice, jedan dio javnosti će mu spočitati da je, iako se izjašnjavao kao Crnogorac, bio protiv neovisnosti Crne Gore, kao i protiv ulaska zemlje u NATO. Potom imao je bogatu diplomatsku karijeru i u bivšoj Jugoslaviji, a i kasnije. Međutim, bio je, recimo, najvažnije veleposlaničko mjesto koje imao, bilo je ono u Italiji za vrijeme Miloševićeva režima tadašnje SRJ. Dakle, s druge strane, on je bio šef crnogorske diplomacije tijekom 90-ih godina, ostvario je značajnu znanstvenu karijeru, bio je predavač na La Sapienci u Rimu, gdje je živio jedno vrijeme, kao i na drugim visokoškolskim ustanovama. Tamo je i nagrađivan kraljevskim nagradama, izdao je brojne knjige. Evo, dakle, Miodrag Lekić iza sebe ima bogato i političko i diplomatsko i znanstveno iskustvo. Njegov, dakle, odabir veliki je i krupan korak što se tiče pregovora unutar ove koalicije. Znamo da već ranije 4 navrata to nije uspjelo, međutim, uspjelo u ovom 5. pokušaju kada su se sastali predsjednici stranaka. Danas, dakle, je postignut dio dogovora, međutim, ono što smo čuli je da ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. To također govori i o jednom stupnju nepovjerenja između starih i možda budućih koalicijskih partnera, gdje se očito ništa ne želi ostaviti slučaju, već se želi se precizno dogovoriti, jer teoretski postoji mogućnost da se, primjerice, imenuje mandatar, a onda, dakle, 3 mjeseca ostaje vremena da se dogovaraju brojne stvari gdje se to može, ali i ne mora dogoditi. Dakle, ono što smo čuli iz DF-a je da oni žele ubrzan proces, da se sve večeras utanače kako bi sutra mogli 5 predsjednika Đukanovića doći sa kompletnim prijedlogom. Hoće li u tome uspjeti, vidjet ćemo tijekom večeri ili noći. Tako je, sastanak još uvijek traje, sve pratimo. Ivane, hvala ti lijepo za sada.